Glavna tema Svjetskog dana zdravlja ove godine problem je otpornosti mikroba na lijekove, posebno antibiotike, a jedna od preporuka je da se manje antibiotika koristi pri uzgoju životinja. Na zelenom četvrtku mogli su se stoga naći i mliječni proizvodi uzgojeni na prirodni način. A mi imamo evo primjer da se to zaista može, jer i u našem klasteru, u našoj ovoj ekipi je i danas, je mini sirana iz Viškovaca koja uzgaja krave i dobiva sir i mliječne proizvode na potpuno ekološki način. To znači da i te životinje jedu zdravu hranu, ekološki uzgojenu, i da se u njihovom rastu i razvoju ne koriste antibiotici. Svježi ekološki kralji sir iz takvog uzgoja mogao se danas probati u obliku namaza sa začinskim biljem, a bogat je dodatak i brojnim drugim jelima. Napravili smo zelenu salatu s rukolom, svježim kravljim sirom i povrtnicom ili rotkvicom, i začinili smo uljem konoplje. Vidjeli smo da je to, postoji veliko zanimanje za taj naš mali uradak. Predstavljena je i biljka stevija koja je prirodni zaslađivač, posebno prikladan i za dijabetičare, a mogla se kušati u obliku kolačića. Kušati su se mogli i sokovi od jabuke te cikle jabuke, bez konzervansa i šećera, a posjetitelji tržnice mogli su kupiti i visoko vrijedna hladno prešana ulja.